Hrvati u Travniku traže da se njihovo pitanje u ovom gradu rješava na istim principima kao i pitanje Mostara. Tvrde, ne žele podjelu grada, traže da se omogući faktička ravnopravnost sva tri konstitutivna naroda. Zbog toga su sve stranke okupljene oko HNS-a potpisale prememoriju kojom to i traže. Ustroj Mostara dogovoren je u Dejtonu. I mi u Travnik, normalno kad smo vidjeli nekakve nelogičnosti koje se dešavaju u Travniku, normalno da smo tražili da se to nekak izjednači, da položaj, ono što je Mostar za Hercegovinu, kako za Bošnjake, za Srbe, za Hrvate, to je isto Travnik ovdje za sva ta tri konstitutivna naroda kad je u pitanju ova naša županija, odnosno kantun. I mi smo uspjeli da, što nije slučaj sa Mostarom, kažem, mi smo uspjeli da se amandmanima na ustave, broj 25 na ustav Federacije Bosne i Hercegovine i broj 9 na ustav kantona Središnja Bosna, je dogovoreno da će se načela na kojima je ustrojen Mostar, da će ta ista načela biti primijenjena ovdje. Poznajemnika je Bojan Domić, predsjednik općinskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine Travnik. Gospodine Bojić, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i vama i vašim gledateljima. Predstavnici HDZ-a Bosne i Hercegovine, HDZ-a 1990. HKDU-a, HSP-a i HSS-a iz Travnika potpisali su prememoriju, odnosno službenu bilješku ili tako o tome što treba činiti po pitanju Travnika. Što u stvari donosi taj dokument? Da, što donosi taj dokument? Taj dokument šalje jednu poruku iz grada Travnika svima onima koji razgovaraju, koji mogu uticati na događaje, na stvari, koji imaju političku moć, znači, posebno izme međunarodnim krugovima. A podsjećaju da postoji Travnik i da u Travniku također postoje problemi i da kada se razgovara o nekim drugim sredinama, kada se razgovara o budućnosti Bosne i Hercegovine, treba uzeti i u obzir Travnik, pa i sve druge sredine. Znači, sve druge sredine gdje žive više zajednica, jedna, dvije ili tri zajednice, pa čemu je naša domovina znači posebna. A kada govorimo sadržajno, prememorija je u biti, ona nam govori, podsjeća nas kako je Bosna i Hercegovina sastavljena. Ona je u biti, lokalnoj zajednici priziva onaj bit Bosne i Hercegovine. Znači, onaj paritet da je Bosna i Hercegovina zemlja tri naroda i svih njenih građana i da bi trebalo iznaći, kao što u BiH postoje modele, koji nažalost ne funkcioniše najbolje, ali tražimo model funkcionisanja ta tri naroda u BiH, da isto tako trebamo tražiti modele funkcioniranja na lokalnoj zajednici tri naroda. Zašto u stvari imate dojam da je Travnik zaboravljen od ostatka Bosne i Hercegovine i, evo rekli ste i sami, i međunarodne zajednice? Ovako, ako se vratimo, znači, po popisu iz 1991. i ne samo po popisu iz 1991. Znači, stoljećima Travnik je bio mjesto življenja, zajedničkog življenja u gradu Travniku. 1991. znači, nijedan narod nije imao apsolutnu većinu. To je bio jedan istinski multietnički grad gdje su sve zajednice zajedno živjele, zajedno radile, imalo nekakav jednak uticaj na sva ta događanja. Nažalost, sve ono što je se dešavalo, dosta loše stvari od rata, od progonstva, od poslije ratnih događanja, nepovratka, sprečavanja, povratka ubistava, zločina, je učinio tu situaciju da još je to Travnik, nažalost, nije. Znači, Travnik je sada dominantno, znači brojčano, jedan narod čini možda 70% i više, i to se, realno to se implicira i na političku situaciju. Znači, brojčana moć je pretvorena u političku moć, a politička moć je naravno u sve pore života u Travniku ulazi, tako da više nemamo onaj grad kakav smo imali. Ajmo zbog gledatelja, kakav je omjer građana i njihove nacionalnosti, odnosno bio prije rata, kakav je sada? Prije rata je ovako, znači, Bošnjaci su bili najbrojniji sa nekih 43% stanovništva, Hrvati su bili sa 38%, Srbi s nekih 10-11% i ovo ostalo su bili Jugosloveni i ostali. Kako je danas? Danas je, kažem, popise, podatke, naravno, čekamo svi sa gledanjem popisa. Dobro, nezvanično je. Nezvanično, ali nezvanično je to negdje, mislim da je Bošnjaka negdje blizu 70%, Hrvata je
23 ili 4%, možda čak i manje, Srba, ja mislim da nažalost, imamo u tragovima više, to je možda procenat 1 ili 2, i to je ono što je loše. Znači, to je ono što je loše. Na koji način je moguće ostvariti punu jednakopravnost u Travniku za koju se zalažete? Pa moguće. Moguće, gledajte, modeli i način oni postoje. Znači, postoje primjeri dobre prakse gdje uz određene modele konsocijacije, znači, kroz izborni sustav, kroz participaciju u općinskom ili gradskom vijeću, postoje mehanizmi zaštite jednih od drugih, znači da imamo to, i postoje više tih modela. E sad je stvar dogovora, stvar dobrog modela koji će model odabrati. Ono što je nama bio cilj, ne možda reći, evo, to je taj model, moramo tako. Cilj nam je otvoriti dijalog. Jer mi smo svjesni da sve ovo što radimo, da moramo naći partnera. Moramo naći partnera u svojim susjedima i Bošnjacima i Srbima i svima. Ja vjerujem da nam ovo svima odgovara. Lokalna zajednica može skladno se razvijati, može skladno funkcionirati samo ako postoji jedan širok konsensus. Travnik je sad po meni u jednom trenutku kad mu treba širok konsensus. Trebamo širok konsensus jednostavno da sve ove stvari, ove sve loše stvari koje se dešavale, nažalost, jedan dugi niz godina, možda sjednemo, otvorno razgovaramo, dogovorimo, stavimo iza nas i počnemo razgovarati o razvoju grada, o nekim stvarnim projektima. Jer Travnik je sad trenutno možda na jednoj razdjelnici kako krenuti, kako da će... Čisto jedni ubrzani razvoj, idemo dalje. Kako vam sada se čini, ima li, evo vi kažete, treba biti dobar, razgovarati sa susjedima, ima li volje kod susjeda za razgovor? Pa, nažalost, evo malo pratim javnost. Sad ima neki niz događaja koje se dešava u Travniku i vezano je za ovu temu. Temu da općina Travnik bude gradska zajednica grada Travnik. A ja vidim kod susjeda pomalo i strah. Strah šta se dešava. Kad kažete susjede, ali mislite na Bošnjake? Da, na Bošnjake. Prvenstveno na Bošnjake. Jedan strah koji je nekad, kada je se ova priča pričala ranije, znači inicijativa o preustroju grada Travnika je starija jedna inicijativa, ona je od 90. godina, bili su i ustavni amandmani i sve. U tom trenutku to je dosta loše dočekano. Dočekano je biti, boje se podjele grada, boje se nekakvih stvari koji, evo, vjerujte, meni osobno ne padaju na pamet. Ovaj grad je moj, ne znam što bi ga dijelio, tima loki da se on dijeli. Čak sama riječ zajednica, ja mislim, nema tu podjela. Ako radimo zajednicu, ako ćemo nešto zajedno raditi. Mislim da je to jedan strah, ali ne mislim da je to strah opravdan. Dosta neopravdan strah. Čak su, mislim da su pod nekakvim, hajde da kažem tako, pod nekakvim dojmom da će izgubiti nešto. Da će izgubiti možda utjecaj kakav sad imaju. A to je loše. Utjecaj nije dobro da jedan narod dominira drugim. To nikako nije dobro i mislim da to samo može dizati dalje tenzije i stvarati i dalje podijeljen, i dalje nas dijeliti. Evo, i sami ste rekli, dakle, priča o preustroju Travnika nije nova priča. Traje od 90. godine. Mislite li da je došlo vrijeme i da će se sad ta priča oko preustroja Travnika i riješiti? Hoće li biti dovoljno političke volje? Kažete, postoje neki strahovi kod Bošnjaka, razgovarali ste s njima, ali ipak mislite li da će se iznaći političke volje, sjesti za isti sto i evo na neki način riješiti? Pa ja sam tu optimista, iz kojeg razloga. Kao što vidimo, u ovom trenutku se intenzivno razgovara o budućnosti BiH. Znači, mislim, razgovara se o njenom modelu, razgovara se o jednom ustavnom ustrojstvu ravnopravnosti svih naroda. Sve je to iz različitih razloga. Znači, Bosna i Hercegovina nalazi se sada pred ovim euroatlantskim integracijama. Znači, približavamo se Europskoj uniji i to se traži od nas. Znači, da jednostavno iznađemo modele funkcioniranja na jednim ravnopravnim osnovama. Razgovara se o nekim drugim područjima naše BiH i kada se razgovara, to mi budi optimizam. Znači, jednostavno, u trenutku kada mislim da sad želimo posložiti stvari, a u Bosni i Hercegovini je došlo vrijeme da se poslože ove stvari, ove temeljne stvari, da bi onda jednostavno čisto mogli se baviti onim životnim pitanjima u ovom vremenu krize. Po vama, može li se pitanje Travnika dovoditi u vezu sa pitanjem Mostara? Pa htjeli mi to ili ne, pitanja Travnika i Mostara je neko nekad doveo u vezu. Znači, to su oni ustavni amandmani iz 97. i 8. godine, znači iz 90. koji je visoki predstavnik je ukinuo 2002. i tada je već neko doveo u vezu Travnik i Mostar. Doveo ga iz jednog vrsta opravdanog razloga. To su bile županije, znači Srednjobosanska i Hercegovačko-neretvanska sa posebnim režimom, znači paritetne županije. Onda je to nekakvom logikom
je uvezao i Trajanik i Mostar, koji isto tako i Mostar, koliko ja znam, nijedan narod nije imao apsolutnu većinu, a značajan je on za sve narode, isto tako i Trajanik. Znači, onaj ko je to uradio nekad, mislim da je to dobro uradio. Tako da, htjeli mi ne htjeli vezati ovo što mi radimo u Trajaniku, nema neke direktne veze u Mostaru. Mi čak mislimo da ovo što mi sad radimo i što zagovaramo, da je to primjer za dosta drugih zajednica koji imaju problema s tim funkcioniranjem. Evo, pratim malo medijima u Srebrenici, sad se intenzivno razgovara o nastupu na izborima. Pa onda vidimo jednu homogenizaciju u jednog narodu i homogenizaciju u drugom narodu, koja naravno nije dobra za demokraciju. Mislim da su ovi modeli, kako mi u Trajaniku zagovaramo, dobri za dosta neke druge sredina. Koliko je generalno opasna dominacija jednog naroda u sredinama kao što je Srednjobosanski kanton? Nije to samo Travnik. Dakle, generalno Srednjobosanski kanton je onako poprilično mješovita sredina. Pa nije dobro. To nije dobro ni na jednom području, pa tako ni u Travniku. Onda se dešavaju loši trendovi, loši pokazatelji. Onda nastaje ono protiv čega se trebamo boriti. Onda stvaramo sredine jednih i sredine drugih. Onda imamo pravu podjelu u BiH. Jer Trajanik je izgubio, gledajte, znači evo, od rata na ovamo izgubio je dosta stanovništva. I Trajanik sve više postaje grad jednog naroda, to nije dobro. Evo, mislim da je zato najveći problem i da zato moramo razgovarati. Kako? Čisto da ne dobijemo čiste prostore. Kolika je tu odgovornost Bošnjaka, a kolika Hrvata što Hrvati napuštaju Trajanik? Odgovornost je svi nas. Razumijete. Nažalost, iz svih područja BiH ljudi odlaze. Moja neka slobodna procjena, bit ću iskren do kraja, mislim da oni najviše odlaze iz jednog razloga što se mi previše bavimo, što smo se previše opterećeni ovim neriješenim pitanjima. Ono je stvarno neriješeno. 20 godina, evo, nakon 20 godina mi razgovaramo kako ćemo uspostaviti jedan model zajedničkog življenja, a da odgovara jednima i drugima. A ne bavi se onim realnim pitanjima. Evo, ja bih volio da razgovaram ovdje, ne znam, o razvoju grada, o nekoj novoj turističkoj ponudi, o industrijskim zonama. Eto, to će zaustaviti uvijek odlasku. A mi, nažalost, razgovaramo upravo o neriješenim stvarima, o tome kako jedni ugrožavaju druge u Travniku ili na nekoj drugoj sredini. Jeste li o ovoj inicijativi razgovarali, pretpostavljam da jeste, sa vrhom HDZ-a, odnosno sa gospodinom Draganom Čovićem? Kako su njegova stajališta i njegovi stavovi? Pa vrh HDZ-a je upoznat sa svim ovim i stajališta Dragana Čovića, predsjednika HDZ-a, možda da vidite sa njim, ali u biti imamo potporu iz vrha naše stranke. Upoznat sa svima, imamo potporu. Evo, za kraj, osim političke, svakako potrebna je i podrška javnosti. Kakve su reakcije nakon što ste izašli sa ovim dokumentom? Pa kada smo išli s ovim dokumentima, mislim da je, hajde da kažem tako, pozitivno. Pozitivna je u jednom, možda gdje sam posebno zadovoljan, što su ljudi shvatili da smo možda počeli razgovarati o budućnosti. Znači, počeli smo, jednostavno i to je namjera bila, evo, hajmo razgovarati kako Travnik vidimo za, ne znam, kako vidimo Travnik. Je li ovo postojeće stanje dobro? Funkcionira ovaj sustav. Znači, politički neki 15. godina, 20. od uspostave federacije, kasnije, vidimo da ne odgovara. Ne odgovara možda nekima manje, možda nekima više, ali ne odgovara. A onda vidimo malo da su ljudi zainteresirani čisto, hajmo razgovarati. Jer ovo nije ništa drugo nego poziv na dijalog. Promorija je čisto, evo, šta je do sad i kako ćemo dalje. Čisto da vidimo možemo li iznaći neko rješenje. Ja vjerujem da imamo te snage. Da možemo, ako ne i na lokalnu razinu, ali na višim razinama, jednostavno te stvari moramo spremiti, moramo urediti, moramo se baviti onim. Oni bitni stvari u životu. A ovo je također, dok ovo ne riješi, bojim se da će biti zarobljenici i vremena i događaja iz prošlosti i to. Ovo je čisto jedan razgovor o budućnosti Travnika. Evo, napravili ste jedan, da ne kažem, prvi korak, izdata je promemorija. Kakva su vaše očekivanja? Što je sljedeće? Hoćete li čekati da vas, kako kažete, susjedi, odnosno Bošnjaci pozovu na razgovor? Hoćete li pozvati vi njih na razgovor? Što je sljedeći korak? Sljedeći. Znači, mi smo rekli, ovu promemoriju su prvo potpisale sve stranke s hrvatskim predznakom. A nakon nije potpisalo se, mislim, udruge iz Domovinskog rata, potpisuju hrvatske kulturne institucije, potpisuju svi pojedinci, svi oni koji žele misliti o budućnosti Travnika. Sljedeći korak, ova premora će prerasti jednu inicijativu, znači čisto jednu političku inicijativu da neke stvari u Travnik prevedemo. Tada ćemo ne pozvati ovim putem, pozivam i naše susjede Bošnjake i sve naše druge susjede, razgovaramo o Travniku. Hoćete reći da ona ide sada na višu razinu? Ona ide svojim tijekom. Gledajte, ona je već sad na višim razinama. Ona je
izašla u javnost. Znači, mi kroz javno zagovaranje pozivamo sve razine da razgovaraju. Ona je čak tu zamišljena kao model da Travnik napravimo, kao model za neke druge lokalne zajednice. Slične sredine. Tako je, sve slične, jer smatram da sve slične sredine Travniku, koje su nažalost nekad bile multietničke, a sada to sve manje, trebaju nekako rješenje da neke stvari pokušamo sanirati i vratiti tamo gdje trebaju biti. Gospodine Domić, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste govorili za Dnevnik TV1 i naše gledatelje. Hvala. Molim lijepo.